Dragi gledatelji, dobrodošli u novo izdanje Labinske kronike u kojoj vam donosimo sljedeće teme. Službeno pušten u rad, novo izgrađeni cjevovod za priključena naselja Kopač, Bartići i Hrvatini. Grad Labin ponio titulu grada za mlade. Veleposlanik Republike Italije u Hrvatskoj posjetio Labin. Tenis klub Rabac obilježio 40 godina postojanja. Za naselja takozvane visoke zone grada Labina protekli petak je bio dan od posebnog značaja. Naime, kako je gradonačelnik Valter Glavičić nedavno najavio, naselja ovog područja priključuju se na vodoopskrbni sustav vodovoda Labin u okviru jednog od najznačajnijih projekata na našem području, obzirom da je ovaj dio Labina s ukupno 11 manjih naselja i stotinjak stanovnika bio jedan od onih 0,3% područja grada koji do sad nije imao razvijen cjevovod. Tim su povodom gradonačelnik grada Labina Valter Glavičić, direktor vodovoda Labin Alen Golja, zamjenik generalnog direktora Hrvatskih voda Valentin Dujmović i Gordan Gašparović, direktor vodno-gospodarskog odjela za slivove Sjevernog Jadrana sa sjedištem u Rijeci, službeno pustili u rad novo izgrađeni cjevovod za priključena naselja Kopač, Bartići i Hrvatini. Na Bartići dopeljati vodu nije kao u bilo koji kraj Labina, obzirom da je trebalo raditi pumpne stanice, trebalo je dizati pritisak i sve skupa, puno tehnološki složenije, automatski, financije, puno veće. I sigurno je da ova voda i ova slika lijepa koju vidite cijelu Labinštinu i središnju istodu Uda, definitivno me veseli kao čovjeka i kao gradonačelnika. Investicijski ciklus za projekt visoke zone grada Labina započeo je 2018. godine kada je provedeno javno nadmetanje te je vodovod Labin zaključio okvirni sporazum s izvođačem radova Deconte DOO iz Labina. Ukupna investicija je nešto više od 9,5 milijuna kuna bez PDV-a. Hrvatske vode projekt su sufinancirale u iznosu od blizu 2 milijuna 900 tisuća kuna, a ostatak vrijednosti u iznosu malo većem od 2 milijuna i 900 tisuća kuna financirao je vodovod Labin. Ovom investicijom 11 naselja visoke zone uključuje se u vodoopskrbni sustav vodovoda Labin, odnosno Labinštine. Uključivanjem u vodoopskrbni sustav Labinštine stotinjak stanovnika dobiva mogućnost korištenja pitke vode, što ujedno donosi i veliki poticaj daljnjeg razvoja, posebno turizma. Krenuli smo pomalo kako to obično ide, korak po korak, metar po metar, 18. 19. 20. 21. i uz podršku uprave Zagreba, evo moram reći imenom i prezimenom, gospodin Valentin Dujmović koji je zadužen za naše područje, Jadranski sliv, imao je uvijek razumijevanja i strpljenja. Jer puno puta je strpljenje u životu jako bitno i mislim da sve to skupa danas, evo, moram, posao je posao, uvijek je lijepo kad nešto dovršiš, a ovo danas meni baš je ogromno veselje jer znam da je možda ovo jedan odličan prvi korak za nešto puno veće što su prije kolege spomenuli, projekat svih projekata, projekat 500 milijuna plus 59, znamo na kojim su ciframa. Ako za godinu i pol ili oprostit ćete nam možda koji mjesec kasnije krenemo sa projektom 700 milijuna kuna, svi skupa bit ćemo možda ne ovdje, ne na drugoj lokaciji i otvorit ćemo najveći projekat u zadnjih 50 godina na Labinštini, koji će biti financiran europskim novcima i mislim da ćemo onda napraviti, kao što je ovo veliki korak za Bartići danas, onda ćemo napraviti veliki korak za Labinštinu. Sve se pokrenulo, sve je išlo nam kamo treba, sve ide puno brže, povjerenje između nas, Hrvatskih voda postoji i mislim da smo na pravom putu da ostvarimo onaj konačni pravi cilj, a to da izradimo sustav aglomeracije Labin-Rabac-Raša po planu i da na kraju napravimo ono što bismo svi htjeli, da uložimo upravo ono čemu smo svi dužni, a to je upravo zaštita okoliša i zaštita pitkih voda. Zamjenik generalnog direktora Hrvatskih voda Valentin Dujmović istaknuo je važnost investicije
koju sufinanciraju Hrvatske vode, nazvavši ga projektom budućnosti, jer je voda pretpostavka života nekog kraja. Smatram da ovakvi projekti donose budućnost, pretpostavljam da će ovaj projekt vodoopskrbe ovog dijela donijeti i poticaj za one koji su možda iselili iz ovih sela, koji će se vratiti, obnoviti stare kamene kuće, povijest koja je ogroman potencijal, ne samo u Istri, ne samo u Labinu, nego u Dalmaciji, nego u cijeloj zemlji je povijest koja je zanemarena, a ova voda u ova sela će ju zasigurno ponovno vratiti u život. Evo, ja vam svima čestitam na ovom projektu, mislim da je ovo velika stvar, vama gradonačelniče, bravo za ovo što ste do sad napravili. Alen Golja, direktor Labinskog vodovoda, prilikom puštanja u rad cjevovoda za priključena naselja, istaknuo je kako u narednom periodu predstoji postavljanje vodovodnih cjevovoda na dionicama Murati-Morčaki i Murati-Vučići-Dropići-Katići-Filići. Ostatak ugovorene investicije iznosi više od 3 milijuna i 800.000 kuna. I na taj način bi završili kompletnu investiciju, investiciju koju bi praktički donesli vodu do onog zadnjeg dijela područja grada Labina koji još danas nema vodoopskrbu. Ovdje se moram zahvaliti Hrvatskim vodama koji su nam u tom projektu pomogli i financirali su 50% investicije, tako da evo nadam se da ćemo i u narednom periodu zajednički iznaći snage da možemo završiti kompletnu investiciju do kraja. Danas smo ovdje još iz jednog razloga, naime mi smo 1. ožujka ove godine donesli još jednu odluku da na neki način pomognemo našim ljudima, posebno OPG-ovima i ljudima koji se bave poljoprivredom. Uveli smo posebnu kategoriju korisnika usluga, a to su priključci za poljoprivredno, odnosno za navodnjavanje, tako da danas ćemo pustiti prvi priključak na području Labinštine koji će biti po toj povlaštenoj cijeni. Povlaštena cijena za navodnjavanje iznosi 6,70 kuna po metru kubičnom, a cijena prije smanjenja iznosila je 11,58 kuna. Vlasnik OPG-a i mladi vinar Lari Juričić nije skrivao zadovoljstvo spajanjem cjevovoda kako za naselje Bartići koje godinama očekuje spajanje vodovodne infrastrukture, tako i za poljoprivredni priključak koji će, kako kaže, njemu kao osobi koja ulaže značajna sredstva u poljoprivredu itekako omogućiti lakše poslovanje i daljnje razvijanje. Evo, pred nekih 15 dana smo realizirali ovaj trogodišnji projekat od sadnje vinograda koji je opet najveći, mislim, na najvećoj nadmorskoj visini u Labinštini, gdje će nam opet trebati voda jer su mlade sadnice, kako se i mijenja klima, sve manje kiše, tako da smo s vodom ono na knap. Ali da se vratimo nazad, znači od kad znam za sebe, uvijek je ta voda tu nam bila problem, kako uvijek mi smo se znali našaliti kao kad neko pita u 21. stoljeću da nemate vode, pa ja sam znao reći kao šta će nama voda kad pada s neba, tako. Ali nije to baš tako jer stvarno, evo lani već u 4. mjesecu smo ostali bez vode, onda smo ovisni voziti cisterne i znamo biti po 2-3 dana ako se ne stigne kad je navala, biti bez vode stvarno je u 21. stoljeću da si bez vode je stvarno ogromna stvar, tako da ovaj dan nam je stvarno više nego, ne znam, ja, da sam dočekao to. Simbolički je špinu odvrnuo Gordan Gašparović, direktor vodno-gospodarskog odjela Rijeka, koji je dao veliku podršku projektu, a na drugoj strani voda koja je potekla iz poljoprivrednog priključka zalila je mlade trse u velebnom vinogradu Larija Juričića. Samo 9 hrvatskih gradova ponosno nosi novu titulu grada za mlade, a jedini istarski grad koji se time može pohvaliti je grad Labin. Naime, Udruga gradova u suradnji s partnerima, Središnjim državnim uredom za demografiju i mlade, Institutom za društvena istraživanja u Zagrebu, Agencijom za mobilnost i programe Europske unije,
Mrežom mladih Hrvatske i Savezom društava Naša djeca dodijelila je gradu Labinu certifikat Grad za mlade za razdoblje od 2021. do 2024. godine. Prvi preduvjet za prijavu bilo je prihvaćanje Europske povelje o radu s mladima na lokalnoj razini, što je učinio 81 hrvatski grad. Prijavu su u roku podnijela 32 grada, a samo 9 je dobitnika na ovom prvom javnom pozivu. Grad Labin uspio je zadovoljiti minimalno 70% dosegnutih standarda kvalitete lokalnih politika za mlade unutar 8 glavnih tematskih područja, a to su participacija, demografski poticaj i mjere, zapošljavanje, mobilnost, zdravlje i sport, rad s mladima i kultura, obrazovanje i informiranje. Certifikat se dodjeljuje na razdoblje od 3 godine, a za produljenje istog grad mora u najmanjoj mjeri zadržati razinu koju je imao prilikom dobivanja prethodnog certifikata. U izradi prijave za stjecanje certifikata Grad za mlade sudjelovala je radna skupina na čelu sa dogradonačelnicom grada Labina Federikom Mohorović-Čekada, koja je i koordinatorica ovog projekta. Grad Labin je jedan od 9 gradova u Republici Hrvatskoj koji imaju pravo na titulu grada za mlade. Nakon što smo 2 godine za redom proglašeni za najbolji grad u Republici Hrvatskoj naše veličine, naravno grad srednje veličine, po pitanju demografije i obrazovanja, zaista se radi o još jednom vrijednom priznanju. Međutim, moramo isto tako reći da koje god mjere smo do sada imali, morat ćemo definitivno razmišljati i razmišljamo strateški po tom pitanju, budući da moramo si priznati svi zajedno i reći da je grad Labin najstariji grad u Istri. I upravo zato mjere koje ćemo i u budućnosti u okviru grada nove mjere uvoditi moraju zaista biti sustavno osmišljene, jer nam je naravno cilj da nas bude što više, da naši mladi ostaju u našem gradu. Nije nikakav naš cilj i nije nam glavno dobivati certifikate, nego da zaista naši mladi osjećaju da je ovo grad za mlade, da oni za sebe mogu pronaći ono što im je najpotrebnije, da nema listi čekanja u dječjem vrtiću, da mladi imaju svoje zaposlenje u našem gradu, i vjerujem da ćemo, da to pokazujemo, to priznanje nam je zaista jako vrijedno po tom pitanju, ali sam sigurna da moramo raditi još puno, puno na tome da osvijestimo i kroz od naših najmlađih da zaista to u našem gradu osjete, od malih nogu da oni sami razumiju koliko grad Labin ulaže upravo za ovu najmlađu skupinu stanovništva. Što se tiče proračuna grada na godišnjoj razini, mi kroz razno razne aktivnosti osiguravamo oko 13 milijuna kuna, što vjerujem da razumijete koliko je značajno i koliko je veliko za jedan proračun gradski koji iznosi negdje oko 100 milijuna kuna, dakle više od desetinu proračuna za mlade. Dakle, da li se radi o naknadama za novorođenčad, radi li se o osiguranju i financiranju asistenata za djecu s teškoćama u razvoju u dječjim vrtićima ili isto tako asistentima u nastavi, radi li se o sufinanciranju troška dječjeg vrtića, o stipendijama za naše mlađe. Mjera ima izuzetno puno, kažem, 13 milijuna kuna kad ih razložimo i kad ih stvarno javnosti prikažemo na onaj pravi način, da se svako može u tim mjerama pronaći. Vjerujem da će tako biti i u budućnosti. A zbog čega grad Labin smatra pravim mjestom za mlade, kazao nam je Deni Višković, predsjednik Savjeta mladih grada Labina. Grad Labin je, znači, upravo u zadnje 2 godine dobio priznanje na temu demografije i mladih. I to čini jedan kontinuitet. Znači, u gradu od najmanje dobi, znači, sva djeca imaju mjesta u vrtićima, znači škole, srednje, osnovne škole su energetski obnovljene, tako da zaista imamo dobre uvjete.
Isto tako mladi će uvijek naći mjesto za sebe, znači kroz sportske aktivnosti, kulturne aktivnosti, znači kako se mogu razvijati prema starijoj dobi. Znači upravo isto kada prelazimo iz mladih, već kad razmislimo o obitelji, i grad Labin je zaista jedan dobar grad jer onda možemo, znači imamo već radna mjesta kroz turizam, kroz gospodarstvo, znači možemo nastaviti živjeti tu. Grad Labin već je godinama u vrhu po izdvajanjima sredstava za srednjoškolske i studentske stipendije, te u tu svrhu godišnje izdvaja oko 1 000 000 kuna. Veleposlanik Republike Italije u Hrvatskoj, Pier Francesco Sacco, zajedno sa generalnim konzulom Republike Italije u Rijeci, Davidem Bradaninijem, boravio je nedavno u svom nastupnom posjetu gradu Labinu. Bio je to ujedno i prvi susret sa gradonačelnikom grada Labina, Valterom Glavičićem, i zamjenicom Federikom Mohorović-Čekada, koji su veleposlanika primili u prostorijama grada Labina. Uz riječi dobrodošlice, oni su upoznali veleposlanika s bogatom poviješću Labina, posebice industrijske prošlosti i planovima za valorizaciju iste u turističke svrhe. Prezentirali su mu i dosad realizirane projekte, a posebice investicije u poslovnu zonu Vinež, koja se razvila u jednu od najboljih u državi, a u istoj su svoje pogone otvorile brojne talijanske tvrtke koje zapošljavaju više od 700 ljudi. Bilo je riječi i o projektima koje će se u bliskoj budućnosti moći realizirati preko projekta Interreg Italija-Hrvatska, jer Labin i Istra zaslužuju da zauzmu istaknuto mjesto koje im pripada u Europskoj uniji. Budući da su i cijela Istra i Labin područje gdje već postoji značajno prisustvo Talijana i u poduzetništvu i u kulturi te društvu, prirodno je pokušati realizirati Interreg između Labina Istre i pogranične regije Italije. Mi smo razgovarali o odnosima između Italije i Hrvatske koji se ponovno pokreću, a Istra je u tome iz očitih razloga most zbližavanja te zbog toga vrlo bitna. Upravo su Interreg projekti suradnje između pograničnih regija Italije i Hrvatske u Labinu nailazili na plodno tlo, pa gradonačelnik Glavičić ima povjerenje da će se u tom pravcu odvijati i rekonstrukcija starogradske jezgre Labina. To govori u prilog zajedničkom nastojanju da labinski stari grad opet zasija onako kako je sjao stoljećima prije. Jedan neizostavni segment labinske i istarske povijesti svakako je talijanska kultura, venecijansko nasljeđe. Evo, nalazimo se u srcu staroga grada, ispred naših teatrina, gdje možemo vidjeti kako se isprepliče i povijest, kako danas možemo biti ponosni na to da je upravo Labin destinacija gdje je otvoreno 6 tvornica čiji su vlasnici većinom iz talijanske pokrajine Veneto. A posebno me raduje budućnost u kojem vjerujem da je Europa, pa tako i Hrvatska, svjesna da je upravo Istra jedan jako, jako dobar potencijalni most suradnje i razvoja upravo na povezivanju kulture, ne samo suradnje talijansko-hrvatske, nego upravo te mediteranske kulture kao jednog od identiteta Europske unije. Raduje me ono što je spomenuo gospodin veleposlanik, da upravo Interregovi kao vidovi međuprojektne suradnje između pograničnih regija Italije i Hrvatske ovdje nalaze na plodno tlo i nadam se da će upravo smjer kojim će to ići biti rekonstrukcija starogradske jezgre i jedno zajedničko nastojanje, jedno zajedničko htjenje da svi skupa vratimo duh starome gradu na način da sjaji kao što je sjajao stoljećima prije. Tako da ovo je danas jedan mali korak za sve nas skupa, ali vjerujem da će u budućnosti pokazati da je jedan veliki iskorak i da ćemo upravo sa jednom čvrstom, iskrenom suradnjom, sa velikim međusobnim uvažavanjem i povjerenjem uspjeti napraviti ono što mislimo da starogradska jezgra Labina zaslužuje, da bude jedan, ovako ću reći, jedan novi vid razvoja možda cijele Europske unije, kako bi se najbogatija europska baština, kako bi ona služila ne samo da sačuvamo povijest, da se sjetimo kako je sve to nastalo, nego da bude i na neki način jedna nova meka, ne samo za turiste, nego i za nas same, da uspijemo
ne samo izgraditi, rekonstruirati, nego i u nama samima dati važnost tome koliko Europa, Hrvatska i Istra imaju jednu pravu europsku povijest. Službeni boravak veleposlanika Republike Italije u Hrvatskoj, Pier Francesca Sacca, završio je posjetom poslovnoj zoni Vinež, gdje se u krugu tvornice Karel susreo sa vodećim ljudima 6 tvrtki koje zapošljavaju više od 700 radnika, a sve su rezultat ulaganja talijanskih poduzetnika. Bila je to prva prigoda da su direktori svih tvrtki, i to Karel, MCZ, Danieli Sistek, Bibetek, Novation Tech i Euronew Pack Alba, okupljeni na jednom mjestu kako bi veleposlanika u izravnom razgovoru upoznali o razlozima ulaganja upravo u poslovnu zonu Vinež, a to su prije svega povjerenje i profesionalnost lokalne samouprave, visoka razina opremljenosti same poslovne zone Labin i geografska pozicija Labina u odnosu na Italiju. Ovo je prvi put stvarno da su vlasnici svih talijanskih tvornica na jednome mjestu. Pa još jedan put zahvaljujem se i na ulaganjima u labinsko gospodarstvo, a isto tako na vrlo odgovornom društvenom odgovornom poslovanju, gdje su osim što su ulagali u svoje poslovne planove na našem području, isto tako ulagali u zajednicu i sve su ove tvrtke bile uvijek spremne pomoći za neke projekte lokalne zajednice koje nisu imali direktne veze sa gospodarstvom, kao što je na primjer zajednica Talijana, koju prije smo je posjetili naše malo kazalište. Isto tako su nam svi skupa pomogli izgraditi, nadograditi dječji vrtić Gloria i uvijek su spremni, ove godine su pomogli nešto u ulaganjima u dom zdravlja i mislim da smo našli i mi u njima jednog partnera koji razumije potrebe zajednice u datom trenutku i koji je uvijek spreman pomoći. Sada vas vodimo u tenis klub Rabac, koji ove godine obilježava 40 godina postojanja, a trenutno broji 130 članova, od čega su njih 50-ak djeca. Igramo prvu ligu, seniori se natječu već 7 godina za redom u prvoj lizi, dok djeca sudjeluju na turnirima u cijeloj Hrvatskoj, škola tenisa. U školi tenis imamo 50-60 djece, po ljeti do 100. Radimo i sa, počeli smo raditi i sa ženama, kao i sa djecom sa posebnim potrebama. Od značajnijih rezultata u klubu izdvojio bi Viktoriju Hrvatin i Luciju Zupičić, koje su opa dvije među prvih 10 u svojoj kategoriji u Hrvatskoj. Čak Viktorija Hrvatin je svojedobno i nastupala i za reprezentaciju Hrvatske. Organiziramo turnire tokom cijele godine za djecu, znači od 8, 10, 12, 14, 16, 18 godina. I ove godine se možemo pohvaliti da smo dobili za organizaciju, mislim prvi put u zadnjih 10 godina, klub iz Istre, državno prvenstvo za dječake i djevojčice do 10 godina. Daljnji planovi kluba su, s obzirom na povećanje broja djece, rekreativaca, znači poboljšavanje infrastrukture, znači imamo potrebu i za više terena, reflektora na više terenima, za klupske prostorije, osvlačionica i tako dalje. U Labinu se kroz sportsku zajednicu grada ulaže veliki trud da se svim klubovima omoguće što bolji uvjeti kako bi oni nesmetano mogli razvijati svoj sportski program. Tenis klub Rabac stvarno mogu reći jedan od svjetlijih primjera kako jedan klub funkcionira. Oni su od jednog malog kluba koji je biti služio samo za rekreaciju prije 10 godina. Danas je zarastio jedan respektabilni klub sa velikim brojem članova, najviše ovih mladih. Senior igraju prvu ligu, a mladi se natječu u svim kategorijama na državnoj razini, županijskoj, sa jako velikim uspjehom. Dokaz da sportaši zaista i ostvaruju sjajne rezultate je članica tenis kluba Rabac, Viktorija Hrvatin, koja je nedavno na jednom od turnira sa najdužom tradicijom, Grilovom memorijalu do 12 godina, u konkurenciji djevojčica dogurala do četvrtfinala. No ona pamti i neke druge uspjehe.
Bila sam u Italiji na turniru, a najdraže mi je kad sam bila u Poreču i onda sam igrala i samo jedan game sam izgubila u cijelom turniru i to mi je bilo najdraže. Ja sam počela igrati tenis sa 8 godina i najviše volim, sve volim igrati u tenisu i ja bih htjela postati tenisačica baš na ATP-u i tako. Dragi gledatelji, bilo je ovo sve u večerašnjoj Labinskoj kronici. Hvala vam što ste bili u našem društvu, a nove vijesti iz grada Labina ponovno gledajte 3. ponedjeljka u svibnju. Do tada ostanite uz program TV Nove. We'll be right back.